Zovem se Domagoj Tolić. Završio sam 2007. godine Fakultet elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Isto tako 2008. godine sam dobio titulu prvostupnika na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu i od ljeta 2008. godine sam na doktoratu u Albuquerque u Novi Meksiko. Okay. Dakle, uvijek sam bio student koji je učio, radio, maksimalno davao sve od sebe i nadao se da će jednog dana uspjeti to naučeno znanje primijeniti, no međutim kako su ljudi iz generacije i starije kolege diplomirali, shvatio sam da ne postoji previše mogućnosti ako se zaista želi raditi i napredovati u Hrvatskoj. Mjesta na kojima se može dalje znanstveno usavršavati su fakulteti, nekolicina instituta, na primjer Končar, Ruđer Bošković, i to je manje više bilo to. Radim trenutno doktorat i moje područje interesa je robotika, znači više agenata kako međusobno najbolje surađivati i tako. Nakon što sam ovdje već proveo otprilike godinu i pol dana, mogao bih povući nekakve paralele sa znanjem i kvalitetom školstva koje dobijemo u Hrvatskoj u odnosu na ostatak svijeta i mogu reći da ne zaostajemo puno za svjetskim standardima, samo što je problem što možda učimo previše stvari koje nikad nećemo biti u stanju primijeniti na tehnologiju u Hrvatskoj jer industrija je poprilično zastarjela. Odnos prema znanstvenicima i postdiplomantima ovdje je poprilično drugačiji nego u Hrvatskoj. U Hrvatskoj te svi pitaju koliko zarađuješ, ne znam koliko imaš odmora i takve stvari, međutim ovdje iako zarada možda nije na nivou, postoji određeni respekt, postoji određeno očekivanje od tebe i od društva i od ljudi koji te okružuju i nekako se uvijek daje za pravo da možda nemamo danas, ali da ćemo jednog dana mi to sve vratiti društvu. U Hrvatskoj bi me samo zadržao jako zanimljiv posao nakon što sam završio fakultet, a čini mi se da je velika većina industrije u Hrvatskoj samo implementacijska. Istraživački rad se poprilično zanemaruje, odnosno ne cijeni se, jer čak i da se nešto napravi svjetski konkurentno, nema se gdje implementirati. Naprimjer, moje područje automatika, neuronske mreže, neizrazita logika i sve takve nove metode koje prolaze u svijetu danas, za koje se dobivaju novci na natječajima od sponzora i sve u Hrvatskoj još uvijek neće biti primjenjiva, ja mislim još idućih 10 godina. Iako mi jesmo zemlja, ne znam, 4,5 milijuna stanovnika, mi ćemo morati biti konkurentni ako želimo opstati, morat ćemo biti konkurentni na svjetskim tržištima i dobivati natječaj na svjetskoj razini. To će zvučati lopo, ali mladim studentima u Hrvatskoj koji su odlučili ostati u Hrvatskoj savjetujem da odu na neko vrijeme van. Zbog jezika, zbog upoznavanja drugih kultura, zbog drugačijih radnih navika. Moja možda poruka ljudima koji bi mogli nešto promijeniti u sadašnjem stanju znanosti u Hrvatskoj bi bila da se što više povezuje industrija sa visokim školstvom u Hrvatskoj, jer ovako se to sve svodi na financijske injekcije Ministarstva znanosti ili nekakvih fondova Europske unije. Trebalo bi znači biti nekako kontinuirana suradnja sa industrijom. Postoji jako puno industrija koji su za vrijeme Jugoslavije imali svoje tržište, da li na Bliskom istoku, da li u Africi, i oni dan danas imaju svoje ime na tim tržištima i to bi nekako trebalo, tu bi recimo ekonomisti i menadžeri trebali vratiti ugled tih firmi, a znači čitav način uređenja i organizacije firmi bi trebao dati što više mladim ljudima. Mi smo ambiciozni, mi želimo raditi, bi nam samo trebalo pogurati i dati plodno tlo. Vratit ću se sigurno, samo je pitanje da li ću onda ostati tako što se vrati. To ćemo vidjeti.